Dobar dan, dragi gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u još jedne te portalove vizionare. Danas imamo jednog gosta iz kulture, dugogodišnjeg izdavača, gospodina Sejda Srdarevića iz nakladničke kuće Fraktura. Sejd, dobar dan i hvala na dolasku. Dobar dan, Vide. Drago mi je pozdraviti sve gledateljice i gledatelje i drago mi je da HT je dodijelio nagradu Vizionar, osnovao nagradu Vizionar godine, koji su svi bili fantastični ljudi i jesu fantastični ljudi, i zapravo moram reći da sam sretan da mogu biti ovdje. Evo, u zemlji u kojoj gotovo polovina stanovništva ne čita, vi se već 20 godina bavite izdavaštvom. Kako opstajete na tržištu? Pa, da bismo bili ovdje 20 godina, znači opstajemo na tržištu. Dakle, nije da tržišta nema, nije da tržište ne postoji. I ta cijela priča oko toga da li pola ljudi čita, da li pola ljudi ne čita, kako to, to je nešto o čemu se govori kroz razno razne ankete već više od 70 godina. Dakle, i u bivšoj državi su uvijek bile te ankete postavljene, uvijek su ti, te brojke su se uvijek kretale oko toga. Dakle, tu uvijek možemo gledati da li je čaša polupuna ili poluprazna. Ako je poluprazna, na svima nama je da je nadopunimo, dakle da se potrudimo na najbolji mogući način da dobijemo nove čitatelje, da zadržimo ove postojeće čitatelje, da smislimo nove načine kako ćemo to odraditi, da im ponudimo dobro štivo. Ali naravno, na nama svima je i medijima i nama nakladnicima i državnim tijelima da se potrudimo da se čita više, jer mislim, knjiga i hrvatski jezik je ono što je ovu naciju stvorilo nacijom, stvorila nas je upravo kultura, i to je ono što ostavljamo drugima u nasljeđe. Ako govorimo o sadržaju, a vi između ostalog tiskate, dakle, i proizvodite sadržaj, danas živimo u svijetu nekakve poplave sadržaja, pogotovo nekakvih kraćih i video formi, pa kako u tom smislu zainteresirati dodatno publiku, pogotovo onu mlađu, da se okrene ovim old school formama sadržaja, da tako kažem? Pa dobro, mislim, mi smo svi, non stop smo svi na nekakvim uređajima, sad sasvim sve jedno kojim vrstima, stalno smo na ekranima, i u tom smislu i knjiga može biti na ekranu, iako to e-knjiga kao takva nije nešto jako popularna u Hrvatskoj. Razlozi su mnogobrojni, možemo u nekom trenutku doći na to, ali ono što je važno, važno je zapravo ovo čitanje knjige kao fizičkog predmeta. Ljudi zapravo se voli, to se pokazalo u pandemiji, vratiti knjizi kao fizičkom predmetu. Nakon cjelodnevnog buljenja u ekrane, dakle, to gledanje u papir, bivanje samim sa samim sobom, dakle, jedan vlastiti mir koji pruža knjiga i koja zapravo nas tjera na vlastitu imaginaciju, jest nešto što je zapravo vrlo specifično i vrlo drugačije od svih drugih umjetnosti, možda osim glazbe. Spomenuli ste i pandemiju maločas. Vi ste knjižaru u Mislovoj otvorili usred pandemije. Zapravo, zašto ste se odlučili na takav riskantan korak? Pa dobro, mislim, mi smo se na otvaranje knjižare odlučili prije nego što je pandemija uopće proglašena, prije nego što je bilo ko od nas se nadao da će biti pandemija, onaj kraj 2019. kada smo svi bili jako euforični i optimistični. Kada je krenula pandemija, mi nismo željeli stati, jer uvijek imamo običaj dovršiti sve započeto, pa tako i to. Tako da smo otvorili knjižaru, dakle, nekakav zadnji javni kulturni event koji je bio organiziran prije pandemije, bio naš festival Feminizam je za sve, koji se održava u prostoru Uranije, a onda smo zapravo onda prvi nekakav opet jako veliki kulturni event koji se održao, bio 4.7. otvaranje knjižare u Kneza Mislava 17 u Zagrebu. Ako pričamo o vašoj knjižari, dakle, to nije samo mjesto gdje se kupuju knjige, to je i nekakvo mjesto književnih susreta, književnih promocija, i poznato je da ste vrlo agilni u tom programu i da zapravo iz tjedna u tjedan organizirate različita književna događanja. Koliko vam je važno da knjižara bude i takvo mjesto susreta, a ne samo kupovine knjiga?
Pa to nam je od samog početka bilo i najvažnije. Dakle, mi smo književne susrete, festivale književnosti, festival svjetske književnosti i tako dalje, organizirali od uvijek, od samih početaka našeg postojanja. I od uvijek smo tražili jedno mjesto negdje u centru grada gdje bi bilo neko naše stalno mjesto. Ovdje smo ga pronašli, dakle da mjesto za književni događaj gdje stane 50-60 slušatelja, gledatelja, pritom svaki događaj snimamo tako da se može prenositi naknadno ili direktno, zavisi kako kada. I to je nešto što nam je bilo iznimno važno. Svako tjedan organiziramo barem jedan događaj, nekada i češće. Vrata su otvorena i pokazuje se da to ima nekog smisla. Naravno, ono što se vidi sada nakon pandemije je kako vratiti ljude u stvarni svijet, posebno na književna događanja. Dakle, to nije samo naš problem, to je problem na svjetskoj razini. I tu zapravo pokušavamo stalno osmišljavati nekakve nove, drugačije forme, možda nekad kraće neke forme, kako bi to predstavljanje bilo dinamičnije, brže, zanimljivije, dakle primjerenije vremenu u kojem živimo. Spomenuli ste Festival svjetske književnosti, vi ste ga utemeljili 2013. godine, a na njemu od prvih dana gostuju važni domaći pisci, ali i strani, dakle osvajači Bookera, Goncoura. Koliko je teško najvažnije svjetske autore dovesti u Zagreb, što vama polazi za rukom? Pa da, festival smo, mi smo i ranije dovodili svjetske autore u Zagreb, međutim onda je dakle nekako se pokazala potreba prije sada punih 10 godina, a sada će biti 11. Festival, da se zapravo to na neki način pretvori u festival. Dakle, veliki je broj bio autora, pokazalo se jednako tako da je medijski lakše podignuti cijeli hype oko jednog velikog događaja. S jedne strane govorimo o festivalizaciji, s druge strane ta festivalizacija nije bez vraga, zato upravo iz razloga što možemo ljude navesti da dođu na jedno mjesto, da možemo uložiti više ciljanih marketinških sredstava u nešto. Mi se zovemo Festival svjetske književnosti i cilj nam je dovesti europske i svjetske autore u Zagreb i svake godine to i uspijevamo. Dakle, sve velike, važnije pisce koje, ili gotovo sve koje pokušavamo dobiti, uspijevamo dovesti u Zagreb. Stvar je dosta u pripremi prije svega, dakle stvari se moraju raditi mnogo unaprijed, ponekada i u upornosti da neke autore zovete više puta, pa da vam... Autori se često i vraćaju, oprostite što vas prekidam. Je. Autori se znaju i vratiti jer im je bilo lijepo u Zagrebu. Dakle, mi naravno ne možemo ponuditi honorare kakve nude svjetske metropole poput Berlina ili važni bitni svjetski festivali kao što je Mantova, koji se događa gotovo u isto vrijeme. Međutim, jedna atmosfera, jedna važnost razgovora, dobar odaziv publike jest nešto što, zašto se autori vraćaju i zašto na kraju krajeva pristaju doći u Zagreb. I mi smo jako sretni jer organiziramo taj festival. To je jedna dosta velika mašina koja stoji iza toga sa malim brojem ljudi, ali jednostavno se pokazuje da za tim takvim događajem, takvom vrstom događaja postoji potreba u Zagrebu. Sad smo razgovarali puno o stranim autorima koji se vole vraćati u Zagreb i koje vi izdajete u knjižari Fraktura, međutim izdajete i mnoge mlade hrvatske debitantice i debitante. Kako publika reagira na tu literaturu i zašto mislite važnim izdavati domaće debitante? Pa dakle, zašto je važno izdavati prvijence domaćih autora? Zato što su domaći autori oni koji čine srž svake nakladničke kuće. Dakle, bez domaćih autora ne možete dugoročno graditi nakladničku kuću. Ako želite biti u mjestu u kojem jeste, pratiti zbivanja koja jesu i zapravo na neki način loviti taj duh vremena što mi pokušavamo uloviti.
priliku mladim autorima trebamo dati, jer jednostavno svaka nova generacija donosi neke svoje poglede literarne na svijet, umjetničke općenito, dakle i meni se čini da imamo popriličan broj zanimljivih novih glasova. Ti novi glasovi naravno trebaju i dobre urednike s jedne strane, ali s druge strane jednako tako prezentaciju i vidjeti da oni jesu dio ovoga društva i da zapravo nekim temama govore iz svoje perspektive. To je ono što se meni čini da je, da je najvažnije, jer kada razmišljamo o temama koje nas okružuju, ponekad su to vječne teme, teme ljubavi, teme rata, teme mira. Sve su teme vječne, sve teme dakle su obradili još stari Grci, tako da jer su to zapravo univerzalne ljudske teme, ali način na koji ih pišemo, vrijeme u kojem ih pišemo ili stvaramo neku drugu vrstu umjetnosti, od njih daje ponovno novo umjetničko djelo. A bi li se moglo reći da ova generacija mladih pisaca i pisateljica koja sad stasa pored tih vječnih tema o kojima razgovaramo, ima možda i neke svoje specifične teme koje ih okupiraju? Pa ja mislim da su to stalno jedne te iste teme, ali da su one prilagođene vremenu u kojem živimo. Dakle, vremenu koje je anksiozno, vremenu u kojem imamo osjećaj da živimo u najgorem od svih vremena u kojim živimo, jer je to vječni ljudski strah. Možda nije tome tako ako pogledamo u povijest, ali mi živimo u sadašnjem trenutku. Strah za budućnost, gdje je pitanje ekologije dosta bitno, naravno pitanje ravnopravnosti, svega onoga što, ajmo reći, druga polovica 20. stoljeća jest nosila, ali sada se to pokazuje na jedan drugi način. Imamo fenomenalne autorice, fenomenalne autore, ja bih rekao, u Hrvatskoj, i na jedan način oni vrlo, vrlo dobro love duh vremena. Dakle, sve ove izražavaju, rekao bih, ne samo strahove, nego i nade i sreću i neki optimizam u vremenu u kojem živimo. Vi ste već dugo vremena nakladnik, prodajete mnogo knjiga. Interesira me, bi li se moglo tako postaviti jedno općenito pitanje, što ili koga Hrvati najviše vole čitati, barem ova polovina, dakle, koja ova polovina koja čita, jel? Dobro, ova polovina koja ne čita, nadamo se da će početi čitati. Ono što se primjećuje, dakle, i po top ljestvicama, koje nisu najpouzdanije, ali su indikator nečega, je to da u zadnjih nekoliko godina se ljudi mnogo okreću temama samopomoći, temama kako se psihološki pomoći na najrazličitije načine. Te knjige su najprodavanije. Razlog tome je naravno upravo ove svi strahovi o kojima svi svakodnevno svjedočimo. Dakle, da li je to bila pandemija s jedne strane, da li je to rat u Ukrajini s druge strane, da li je to s treće strane ekološka katastrofa koja nam se nazire, da li je to osjećaj nesigurnosti, odnosno prekarnost novih generacija koje rade u jednom prilično nesigurnim okolnostima, da li je to smanjivanje broja stanovništva, dakle, da li je to strah od drugoga. Dakle, mi živimo u jednom vremenu koje možemo poistovjetiti po količini strahova sa srednjim vijekom. Dakle, koliko god nam se to čini čudno i daleko, ali u srednjem vijeku, dakle, zašto su se gradile tvrđave? Zato što su se ljudi bojali drugih, dakle, bojali su svega drugačijeg. Mi smo s jedne strane spremni danas prihvatiti to drugačije, međutim, jednako tako imamo i jedan dubinski strah. Spomenuli ste da se zapravo najviše čita i kupuje to što bi moglo spasti u kategoriju nekakvog self-helpa, nekakvih knjiga koje praktično nude neka odgovora na pitanja. Međutim, to isto se nudi u beletristici, odnosno u lijepoj književnosti. Kako da dođemo opet do toga da taj dio priče se barem izjednači s ovim praktičnim knjigama? Pa ja mislim, dakle, da je to da ljudi danas traže instant rješenje. Dakle, to je cijela poanta svega. Dakle, svi mi volimo stvari dobiti sada, odmah, ovdje i u ovom trenutku. Čim nešto moramo čekati, jako smo
I onako ljudi. Da je lijepo po točkama razloženo tako kako je. To već je u takvoj literaturi. E, i to je nešto i očekujemo takve literature upravo to. Takva literatura to naravno ne može dati na kraju. Dakle, to nam može biti samo neka pomoć. Ono zašto je lijepa književnost bitna, ona je upravo bitna iz tog razloga jer je ona empatična s jedne strane, jer ona je univerzalna, jer ona kroz pojedinačnu sudbinu nam može govoriti mnogo o nama, jer nam daje mogućnost da samostalno dokučimo nešto. Dakle, ako govorimo o prozi, ako govorimo pak o poeziji, s druge strane koja je isto jako važna, ta poezija, dakle, ona je gotovo sažetak, srž svega onoga o čemu se govori i u jednoj pjesmi, ako je dobro napisana, dakle, kroz odličnu metaforu, kroz upotrebu jezika, dobivamo nešto što nam daje ponovno pogled drugačije. Htio bih da skrenemo razgovor na vašu paralelnu izdavačku kuću Bodoni. Nedavno ste ju utemeljili, specijalizirano za klasike u luksuznim izdanjima i slikovnice, zahvaljujući koji smo dobili osvježene prijevode nekih kanonskih dijela klasika. Zašto je važno nanovo prevoditi klasike? Pa dakle, klasici nisu klasici zato što su klasici, zato što su u lektiri i jer su dosadni. Nego su klasici zato upravo jer su preživjeli vrijeme, jer nam i danas mogu biti važni i bitni. Kao što sam rekao, dakle, od starih Grka, od grčkih tragedija, od Homera na ovamo, stalno se bavimo jednim te istim temama. Neki klasici to pokazuju apsolutno savršeno, dakle, sasvim svejedno da li je riječ tu o Prustu, da li je riječ o Tolstoju, da li je riječ o Dostojevskom, da li je riječ o Stendalu, Balzaku, možemo sada ih nabrajati. Ono što je važno, međutim, jezik, naš jezik se svakodnevno razvija. Dakle, mi smo uronjeni u jezik, niti ne primjećujemo koliko se mijenjamo mi zajedno sa jezikom koji govorimo, koji je jedna živa tvar. I to je razlog iz kojeg se neka bitna kanonska dijela moraju prevoditi stalno i iznova. Je li tržišno isplativo, a pogotovo ako govorimo o ovim klasicima, dakle, ne suvremenih klasika, nego zaista davnim romanima koje vi izdajete u osvježenim prijevodima. Mislim, tko kupuje to? Pa ja mislim da se kupuje, dakle, da ljudi kupuju, dakle, koliko god, dakle, živjeli u digitalno vrijeme, svi volimo imati nekakvu svoju vlastitu kućnu biblioteku. Ta kućna biblioteka je nekakvo zrcalo nas samih. Volimo kada nam dođu gosti ili kada smo sami sa sobom, svako ko ima biblioteku voli ju i preslagivati, voli se zagledati u knjigu, jednako kao što volimo vinilnu ploču. Dakle, vinilna ploča nije nestala, da pače, ona je u velikom revivalu. Knjiga nikad nije bila u takvom deklajnu da bi trebala biti u takvom ponovnom oživljavanju kao što je vinil. Međutim, upravo taj osjećaj analognog, taj osjećaj da vi knjigu možete prepoznati i sjećati je se po koricama. Svi pamtimo vizualno da se možemo brzo pretražiti knjigu jer ne znamo savršeni citat šta smo tražili, ali znamo da je to bilo u drugoj polovici knjige negdje, pa ćemo to listajući knjigu puno brže pronaći nego na bilo kojem tabletu. Tako da imanje kućne biblioteke je nekakav i simbol nas vlastitih ja. Tako da ljudi imaju potrebe kupovati knjige. Te knjige opet onda se nakon nekog vremena nađu na nekim sajmovima, buvljacima, pa nađu svoje nove vlasnike. Dakle, knjige imaju svoj život, neke knjige ostaju, neke knjige bivaju zaboravljene, pa bivaju iznova pronađene. Zaključio bih razgovor s nekoliko lakših, ali možda malo osobnih pitanja. Htio bih vas pitati, imate li omiljenu knjigu i ako biste mogli podijeliti taj naslov s nama? Može i to top 3, vjerujem da će vam dobro, biti. I top 3 je teško. Dakle, za nekog ko je stalno u knjigama, ko godišnje čita više od 50 knjiga,
puno više. Teško je izabrati koje su to top 3 knjige kojima se vraćam. Ja se svake godine trudim vratiti nekim klasicima, barem jednom klasika pročitati godišnje kojeg nisam dugo čitao. One knjige koje mi jesu u svakom slučaju, dakle, ja sam veliki fan Mirka Kovača i Danila Kiša, na primjer, od domaćih autora, njima se vrlo često vraćam, Grobnici za Borisa Davidovića, na primjer, ili Malvini Kovačevoj. Od inozemnih autora, to je nepregledno more. Evo sad bih spomenuo jednu knjigu koju sam nedavno uređivao, koju smo upravo objavili. To je knjiga prošlogodišnjeg dobitnika Goncourove nagrade, Mogbara Muhameda Sara. Najskrovitiji spomen na ljude. Dakle, knjiga, a ja sam uredio više od 500 knjiga, meni idu top 5 onih koje sam uredio. Da li biste možda mogli izdvojiti neki naslov koji je možda najprecjenjeniji po vašem mišljenju? Možda nešto što ima kultni status, no vi ste pročitali i ne biste se baš složili s tim. Uf, to je teško pitanje. Ima toga puno. Kako se dogodi da neka knjiga ona dobije takvu pozornost i stekne takav status da možda... Pa mislim, to je isto normalno. Dakle, svaka knjiga u nekom svom trenutku, dakle, te kultne knjige dobivaju, kao i kultni filmovi ili kultna glazba. To su iz dva fenomena mogu kretati. S jedne strane, nešto može biti u tom trenutku loviti savršeno duh vremena, da bi se nakon nekog vremena pokazalo da je to onako slabo. A s druge strane, postoje one kultovi koji se grade, koji kreću od nekakve male jezgre ljudi koja to čita, pa to onako posvećeno širi, mm-hmm. i onda za 10 godina ili 20 godina nakon što je knjiga objavljena ili film snimljen, svi shvate kako je to bilo genijalno i kako je to bilo debelo ispred svoga vremena. Dakle, to je u tom smislu, imamo te fenomene. Ne znam koja mi je knjiga koju bih mogao sad reći da mi je ovako baš precijenjena. Nisam o tome razmišljao u ovom trenutku. Evo, možda nakon ovog snimanja, pa ćemo jednom kad se sretnemo uživo. Evo još možda jedno pitanje za kraj, sigurno će biti lakše. Što izlazi vruće iz tiska, na što obratiti pozornost u Frakturi idućih dana? Evo možda jedno domaće, jedno strano izdanje. Pa evo ga, od domaćih autora uskoro nam izlazi novi, dugo očekivani roman dobitnika te portalove nagrade, Slobodana Schneidera, Anđeo nestajanja. Dakle, roman koji je jednako onako epski, veličanstven, zanimljiv i bez ikakve sumnje, ja bih rekao, ponovno jedno malo remek djelo iz radionice velikog majstora. On će izaći negdje krajem lipnja, početkom srpnja, a evo ovih dana upravo nam iz tiska izlazi još jedna knjiga, Fernando Aramburu, Čiope. Fernando Aramburu znamo po njegovom prethodnom romanu i seriji o Baski. Ovdje tu govori o čovjeku koji se odlučio ubiti za godinu dana od dana i kako prolazi tih 365 dana, kako se on mijenja. Knjiga koja je puna optimizma, iako počinje ovako vrlo čudno. Dakle, čitajte knjige, sve su knjige dobre. Sejd, hvala vam na dolasku i na razgovoru. Hvala, Vide. Dragi gledateljice i gledatelji, bili su ovo još jedni te portalovi vizionari. Vidimo se nekom drugom prilikom i doviđenja.